Već tjednima uživamo u iznadprosječno visokim, gotovo ljetnim temperaturama. Bablje je ljeto na more primamilo brojne kupače, a kakve nas temperature očekuju do kraja tjedna, donosimo u prilogu. Pulske plaže već danima privlače kupače. Nimalo uobičajena slika druge polovice listopada. Temperature su gotovo na razini onih ljetnih. Definicija je to babljeg ljeta, pojma koji se javlja u većem dijelu Europe, a za čije porijeklo postoji više teorija. Prema jednoj, ime ove pojave izvedeno je od naziva za niti paučine mladih paukova koje vuku u jesen. Prema narodnom vjerovanju, to je razdoblje kada su se novačile vještice, a ta paučina njihova je kosa. Osim bablje, koristi se i naziv miholjsko ili martinsko ljeto, prema Svetom Martinu kojeg slavimo 11. studenog. Hoće li nas ovakve temperature pratiti sve do tada, otkrio nam je Alen Šterpin, urednik portala Neverin.hr. Narednih dana ostajemo pod utjecajem anticiklone, što znači da će prevladavati djelomice sunčano vrijeme. Naime, treba reći da u takvim situacijama u tom dijelu godine postoji mogućnost nastanka magle, niske naoblake nad otvorenim morem, tako da idućih dana postoji mogućnost, evo tamo do petka, da do istarske obale dođe nešto niske naoblake i magle, iako će u načelu prevladavati djelomice sunčano vrijeme sa temperaturama zraka dnevnim od 22 do 27 stupnjeva Celzijevih. Recimo da se za vikend također nastavlja većinom sunčano vrijeme, ugodna temperatura zraka, dakle toplo je, vrlo toplo vrijeme, to su temperature zraka koje su iznad prosječno visoke, dok kraj visokim temperaturama zraka očekujemo negdje sredinom idućeg tjedna, dakle na samom kraju 10. mjeseca i prelazak u 11. mjesec, kada se očekuje snižavanje temperatura zraka, ali u kojoj će to mjeri biti još nije u potpunosti definirano. Zato još ovih dana treba uživati u toplom vremenu, iskoristiti ga za odlazak na plažu, a možda se i okupati u moru čija je temperatura ovih dana 20 stupnjeva Celzijusa.